Jel tebi jasno? Rodio si se sa sublukacijom kukova. Imaš sreće što možeš hodati. Tebi bolje idu neke druge stvari. Šta meni ide? Nemaš uopće osjećaja, Luci. Zašto radim sve isto kao i ti? Zato što ti je previše stalo. Ti si najbolji. Samo oni to još ne znaju. A makar znade. Ti si baš siguran u sebe. Dobro, ti uopće vjeruješ u mene? Vjerujem u što? You can spend your best years here, or you can be remembered as a trailblazer of European basketball. Si bolji od drugih. Jesam. Si bolji od Younga. Da. A od Ainge'a? Da. A od Jordana? Šta bi ti, dokad bi ti igrao, bogati? Zauvijek.